Na maloj sceni Istarskog narodnog kazališta, Gradskog kazališta Pula, ovih je dana igrana predstava Beskrilci u oblacima. Radi se o plesnoj predstavi za djecu i odrasle snažnog vizualnog i zvukovnog doživljaja koja publiku uvodi u unutarnji mikrosvijet. U tom mikrosvijetu upoznajemo život, kretanje i habitus kukaca i to onih nešto manje zanimljivih i atraktivnih poput bogomoljke, pauka, mrava i smrdljivog Martina. Zvone jedan beskrilac, buba koja nema krila, odnosno neke imaju, ali onako krždljava polurazvijena, tako da ne mogu letjeti, koji se bore sa kojekakvim svakodnevnim teškim stvarima u životu buba, od toga da se dignu ako zapnu na leđima, onda proživljavaju jedan cijeli svoj dan, sanjaju da imaju krila, da polete i na kraju opet završe na leđima i onda možda opet ponovo se ustanu. Kako je tebi bio rad na ovoj predstavi? Pa, meni je uvijek jako lijepo raditi na svim predstavama. Na ovoj posebno jer sam, mislim, već sam znala dvoje, troje njih i tek sam bila pomalo dolazila u kazalište. Ali uvijek mi je bilo jako lijepo raditi. Svaki put nakon 2-3 mjeseca kad se vratimo i kad imamo ponovno neki nastup je, opet imamo probu i opet je kao da ponovo iznova sve radimo predstavu. I to mi je uvijek jako lijepo. Predstava je nastala prije 4 godine za koju je njena autorica i koreografkinja Andreja Gotovina inspiraciju pronašla tijekom pandemije, šetajući sa sinom u šumi i promatrajući kukce. Tako da je naša prva verzija Beskrilaca bila i malo zastrašujuća, imala onako tu jednu mračnu stranu koju smo onda sa pokusnom publikom zapravo ublažili i došli do jedne forme koja je tako negdje između, da nismo skroz otišli nekakav kompromis, da opet damo poruku koju želimo dati, a da to bude dovoljno i simpatično i prihvatljivo i da se zapravo djeca mogu razveseliti uz naše Beskrilce. Promatrajući taj svijet kukaca i transformacijom istoga u ljudsko tijelo, publika, velika i mala, imala je priliku uživati u zanimljivom i izazovnom tjelesnom vokabularu, budući je riječ o plesnoj predstavi.